Današnjom povijesnom odlukom Vrhovnog suda se ostavlja individualnim saveznim državama da donose vlastite zakone o pravu na abortus, tako da će se mogućnost abortusa razlikovati od države do države. Današnja odluka stiže manje od dva mjeseca nakon što je u javnost procurio prvi nacrt nove odluke, koji je već tada izazvao brojne prosvjede aktivista za pravo na abortus. Treba naglasiti da ova odluka Vrhovnog suda ne znači zabranu abortusa, već samo prenosi nadležnosti za njegovu legalnost na svaku saveznu državu. Međutim, za razliku od odluke od prije 50 godina, nazvane Roe vs. Wade, po sudionicima sudskog slučaja, koja je pravo na abortus učinila ustavnim pravom, ova današnja odluka će, vjeruju stručnjaci, imati domino efekat gotovo odmah, jer će mnoge savezne države početi raditi na svojim zakonima. Američki institut Guttmacher, što je grupacija koja podržava pristalice prava na abortus, predviđa da će otprilike pola saveznih država, njih 26, uglavnom na jugu i srednjem zapadu, zabraniti abortus. Ustav ne spominje pobačaj i nijedno takvo pravo nije implicitno zaštićeno nijednom ustavnom odredbom, uključujući zakonski postupak 14. amandmana, napisao je konzervativni sudac Samuel Alito u mišljenju većine sudaca Vrhovnog suda. 14. amandman, nastavlja on, kaže da nijedna država ne može lišiti bilo koju osobu života, slobode ili imovine bez odgovarajućeg pravnog postupka. Očekuje se nastavak prosvjeda koji su odmah počeli danas ispred zgrade Vrhovnog suda.